gore, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh nas svakani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen! Ugovor između Svete Stolice Republike Hrvatske o suradnji na području odgoja i kulture. Potpisano 18. prosinca 1996. U članku 12 navodi da će poštujući načela vjerske slobode i pluralističkog društva Republika Hrvatska dosljedno paziti da u sredstvima društvenog preopćavanja budu poštovani osjećaji katolika i temelje ljudske vrijednosti etničke i vjerske naravi. Sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi opuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Ugovor između Svete Stolice i Republike Hrvatske o pravnim pitanjima, potpisano 18. prosinca 1996. U članku 8 navodi da će u slučaju sudske istrage o klevetu može biti krivičnih tijela predviđenih krivičnim zakonikom sudske vlasti o tome prethodno obavijestiti nadležne crkvene vlasti. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Ugovor između Republike Hrvatske i Svete Stolice o gospodarskim pitanjima, potpisan 9. listopada 1998. U članku 6 navodi da će Republika Hrvatska katoličkoj crkvi mjesečno davati iz godišnjeg državnog proračuna isto što je odgovara dvijema prosječnim bruto plaćama pomnoženim brojem župana i poštom u Republici Hrvatskoj, što ukupno iznosi pola milijarde kuna iz proračunskih sredstava. U trenutku potpisivanja ugovora u Hrvatskoj je bilo evidentirano 236.741 nezaposlena osoba. Samo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Svako dobro pazarište zna svog neprijatelja. Mi znamo da je naš neprijatelj katolička crkva. Katolička crkva je jednako katoličko kazalište. Šta je u Kvedeki? Buđenje proljeća 1891. Podnosno drame, dječja tragedija. Glavni liko, Berta Bergman, vjernica, upravo navršila 14 godina. Na kraju komada umire. Uzrok, neučinjeni abortus. Melchior Bell, 14 godina, otac Vendinu veručenog djeteta. Na kraju komada završava u popravnom domu, ateist i najbolji učenik u razredu. Moritz Štifo, 14 godina, Melchiorom najbolji prijatelj. Na kraju završava samoubojstvom vjetrom. Razlog, neuspjeh u školu. Svo troje žrtve vremena koje glavnu riječ u odgoju djece vodi crkva. No kaj se? Moja malenkost na ratu, koji će vas voditi kroz njih ove priče. U mojem pripovjedanju bit će puno, puno grešaka u odnosu na originalnu priču. Prva i najfatalnija greška, radnju izmještam iz protestantske Njemačke u katoličku Hrvatsku. Jer ovo je kazalište stezo. Ovo je kazalište koje zna svog neprijatelja. Mi znamo da je naš neprijatelj katolička crkva. Pojedine prizore izbacujem, pojedine dodajem, za neke od vas to je zasigurno bogohulno. A u ovoj se predstavi u Boga, autora, redatelja, dramski tekst, glumca, državu, pa i u samo kazalište, nedjeluje. Svojim problemom seksualnog zlostavljanja maloljetnika od strane redovnika i svećenika treba se suočiti hrabro i pošteno. Poticaj koji je papa Benedikt XVI uputio irskim biskupima, koji su se ovih dana okupili u Vatikanu, na dvodnevnom sastanku na kojem su razgovarali o toj temi. Crkva čini sve kako se u budućnosti ne bi ponovila seksualna zlostavljanja maloljetnika. Glavna misao ravnatelja biskupskog ureda Svete Stolice oca Federica Lombardija, koji se priopćenjem osvrnuo na raspravu u čijem se središtu već tjednima nalazi crkva u nekim europskim zemljama.
Njemački magazin Der Spiegel objavljuje da je broj slučajeva seksualnog zlostavljanja u Njemačkoj, koji su počinili katolički svećenici i laici, puno veći nego što se mislilo, a ovih dana najmanje 10 zaposlenika katoličke crkve suočeno je s optužbama za seksualno zlostavljanje. Na sjednici Vijeća UN-a za ljudska prava u Ženevi Oši Svudi rekao da mnoge tisuće žrtava zlostavljanja zaslužuju da međunarodna zajednica zahtjeva polaganje računa od partnera koji to do sad nikada nije htio učiniti. On smatra da se i države i dječje organizacije moraju udružiti i pritisnuti Vatikan da otvori svoje arhive, izmijeni svoje procedure na svjetskoj razini te podnese prijavu građanskim vlastima protiv eventualnih krivaca. On nadalje optužuje, Sveta Stolica je bila sudionik široko provođenog nastojanja da se zataškaju slučajevi prijavljenog zlostavljanja djece koji su počinili pripadnici njezina klera i vjerskih redova. On dodaje da su isprike bile rijetke, a tek se iščekuje generalno priznanje grešnosti crkve. Čuo sam Bergman da često ideš siromašnjima, da mi nosiš hranu, odjeću i novac. Da. Da, radiš to zato što misliš da te trebaš raditi ili te bude časno šalje? Najčešće me on šalje. A najčešće su to siromašne radničke obitelji koji imaju puno djece. Jer im crkva i država kažu da treba imati puno djece, da su djeca Boži blagoslov i da treba imati puno djece. Ali često muž nema posla i onda se oni smrzavaju i gladni i onda muž tuče ženu i djecu. I onda im crkva i država ništa ne kažu. Ali ja dođem i ja im kažem da će sve biti dobro, aj. I oni mi ne vjeruju, ali imamo puno starih stvari kod kuće. Ja im to odnesem, zašto me pitaš to? A kada već ja sam pošalje da ideš tamo, da li ti rade ideš? Jer ta djeca su prljava, puna uši, stanovi, puni gamate, žene bolesne, žene loče. Pa da idem rade, ali čas mi kaže da dragi Bog to želi. Dakle, ti ideš siromašnjima zato što te to rade. Da, mene to rade, Melchior. I crkva lijepo kaže da treba činiti dobre djela. Znaš, ja čisto sebe zamišljam da sam ja to siromašno malo djete koje mora ići na ulicu. Svaki dan moram prositi, bez obzira kako je vrijeme, i da me ljudi pljuju i psuju zbog mog siromaštva. I navečer kad se vraćam kući i sva sam premrzla i gladna, nemam onoliko novaca koliko moj otac kaže da moram imati, onda on mene tuče. Životinski i urla na mene kako sam nesposobna i da prestane plakati i tuče me dok skroz da zamijeni. Toga više nema, Vela, takvi ljudi ne postoje. Ma ima. Vidjela sam to u radničkim obiteljima, oni tuku djecu svaki dan. Ima se sljedeći dan i dvije masnice na rukama. Mene niko nikad u životu nije udario. Niko! Da niko vlačasti na samo miluje! Ja sam pokušala sam u sebi tući. Da vidim kakav je
je to osjećaj? To morate je grozno. Hoćeš me ti udariti? Moj. Ajde udari me. Jesi normalno, neću te tući. Ako te zamolim... Ako možeš moliti te stvari. Ajde, molim te, udari me. Želim osjetiti kako je Isus patio za nas. Želim osjetiti Kristove rane. Ajde, molim te. Molim te, udari me. Ne! Udari me. Molim te. Sad što me miluješ. Udari me, pičko. Udari me. Pičko. Kako je njezi vokabular postao neprimjeren djevojčici od 14 godina. Duša Bente Bergman je ostala neokaljana. Udari me, pičko! Udari me, samo me miluješ! Sve jači udarci Merkura Gabora približili su je na trenutak patnji oni s kojima je suosjećala. Ta patnja mu se na čudan način svidjela. Ne samo svidjela, nego je i uzbudila. Udari me! Udari me! Udari me! Udari me! Bendla Bergman može reći svojoj majici, mama, ja još nisam imala vremena zgriješiti. I najveći puritanac među vama će se složiti da par udaraca koje je sama tražila i izgovaranje proste riječi na pamet nisu mogli pokaliti dušu 14-godišnje djevojčice. Ali to novo uspjeće. Udarci Merkiora dana postavili su Bendli Bergman i neka nova pitanja. Frank Veliki, Buđenje proljeća, drugi čin, drugi prizor, gospođa Bergman, Vendlina majka, dolazi svojoj kćeri javiti da joj je sestri sinoć, Roda, donijela dječaka. Zamisli, Bergman. Sinoć je kod tvoje sestre bila Roda i donijela je malo dečka. Hvala dragom Bogu na tome. Jesi ti bila tamo kad ga je Roda donijela? Upravo je odletjela kad sam je došla. Baš bih htjela znati, mama. Je li Roda doletjela kroz dimnjak ili kroz prozor? To moraš pitati sestru. Ona to zna, razgovarala je s Rodom pola sata. A je li Isusa donijela Roda? Bedla, Isus je sin Boži, on se rodio od Boga. Kako sam se rodila ja? Kako se rađe djeca? Ajde, reći mi. Nemoj se ljutiti na mene, nemam nikog drugog, pitam da si tebe. Ajde, reci mi. Otkud su ona djeca kod siromaha, kad im ja nosim odjeću? Otkud? Otkud dolaze te Rode? Ajde, reci mi, ne možeš od mene očekivati da 14 godina vjerujem u Rode. Pa što tebi sve ne pada na pamet, ne mogu ti to odgovoriti. A zašto ne? Nema ništa ružno. Mi smo se svi rodili. Ne, Rode su celog Boga. Zašto ti lažeš? Zašto? Ne, dosta, ne znam gleda, reći ću mi sutra. Ne, danas sutra, sad. Odmah, mama reći, molit ću te, evo, molit ću te, reći ću, evo, stavit ću ti glavu u krilo, ajde priča. Ne mogu! Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa 2006. godine raspisalo je natječaj za programe zdravstvenog odgoja i obrazovanja. Najboljim programom za osnovne i srednje škole proglašen je program udruge Grozd. Ovaj program se zasniva na katoličkom učenju o seksualnosti i reprodukciji, te podrazumijeva protivljenje abortusu, odobravanje seksualnog odnosa unutar heteroseksualne predane veze, to jest braka, podučavanje o sprečavanju štetne navike masturbacije, tretiranje homoseksualnosti kao manje vrijednog izbora, te osuđivanje razvoda braka i kvalificiranje tog čina i razvedenih osoba kao onih koji nisu bili sposobni za pravu ljubav. I to je sve! Jel to sve? Pitam te, je to sve? Naravno da to nije sve. Bendla Bergman je znao, preko svojome što je rekla bajka, da to nije sve. Dušu ju je počela nagrizati sumnja. Kako nastaje? I kako na svijet dolaze djeca, mučilo joj je dušu. O! Šuti, roditelji! Šute! Ali odgovor se Bendli Bergman ubrzo ukazao. Frank Veveken! Buđenje proljeća! Drugi čin, peti prizor. Sjedi. Merkio Gavon sjedi na svježem sjedi. Venda se peni po ljestvama. Da, tu sam se zavukao. Svi te traže, moraš pomoć nositi sjeno, sprema se oluja. I što će biti kad skupimo sjeno?
Tovi ćemo s njim stoku da se koti da onda možemo klati. Djeca smiju gledati kako se stoka kolja, a ne kako se stoka plodi. Čekaj, ti znaš kako se stoka plodi? Ma, pusti me, izaći onda da znači. Reci mi kako se stoka plodi, reci mi! Neću se maliti te! Pusti me! Kako se stoka plodi! Ima li Njemci koji se danas rađaju, sutra će se s nekim klati. Ima će država reći da ih robiš još, jer vojska nije dosta, pa mi nemojmo voliti ljubav. Ne, Isus je ljubav. Isus je ljubav. Gdje ti je Isus? Gdje ti vidiš ljubav? Ljubav postoji, svaki jedini u crkvi. Ne! Kada je zemljiški kraj
abortu ili vršiti abortus, većina žena u Republici Hrvatskoj ne izgleda uskraćuje pravo na mogućnost odlučivanja o vlastitom tijelu i potomstvu. Liječnici su 2007. godine u medicinskim ustanovama u Hrvatskoj izvršili 4573 abortusa. Od toga na djevojke mlađe od 19 godina oko otpada 9,2%. Zazivala je uboga vendla, dok je anestetik polagano počinjao djelo. Gospođa Bergman, vedena majka, lila je suze gledajući njezino djelo kako se trza, dok je doktor s puno manje sentimenta počeo vaditi djelove embrija iz vendrene maternice. Da li je razlog bio u umoru i dekoncentraciji doktora koji je nakon noćnog dežurstva došao ovaj posao obaviti u pušu? Prevelikoj dozi anestetika ili obilatom krvare koje se pojavio nakon što joj je instrumentom poštetio zid maternice. Za ovu priču je smetno. Ono što jest bitno je to da se rad Vendinog srca usporio. Zatim još više je usporio. I na kraju sasvim zaustavio. I dok je doktor izvadio embrijo, njegova majka, 14-godišnja Wendla Bergman, bila je mrtva. Učenje proljeća, treći čin, peti prizor, grob pod jakom kišom. Zaista vam kažem, taj će umrijeti smrću vječno. A mi, koji neprekidno koračamo trnovitom stazom, slavimo gospodina predobrostivog i zahvalimo mu za nedokučivu milost njegovu. Gospodin Bog uvešće pravednika u blaženstvo i život vječni. Amen. Amen. Teretio zbog njegovih grijeha.
Zaista. Zaista vam kažem. Taj će umriti smrću vječnu. Način na koji je veličasni završio svoju propovijed, nedvojbeno je aludirao da je Bendva Petman napravila upravo to. Da je odbacila svoj krik. Da je potražila lakši put iz ove doline suza. Priča o Wendli Bergman ovdje završena. Shrvanu udovicu Bergman, Wendlinu majku, odvode s groba. Priča o djetetu koje je u sebi nosilo drugo dijete, šaptom se kao zlokoban primjer širi među onima koji su joj došli iskazati u posljednju počast. Sepunih 14 godina, Wendla Bergman je napustila ovaj svijet da bi se vratila Bogu. Glavu gore, gospodine Štih, a krize ove ili one vrste zahvaćaju svakoga od nas i mi se naprosto moramo oduprijeti. Kada bi svako posezao za otrovom i bodežem, gospodine Štih, uskoro na ovom svijetu više ne bi bilo živio. Javite se uskoro i primite srdačne pozdrave od vama uvijek odane majčinske prijateljice, Fanny Gale. Mrzim školu. Školu te uvijek ispituju da bi saznali ono što ne znaš. Ako ne znaš kad te pitaju da imaš lošu ocjenu, ako znaš kad te ne pitaju, onda nikome ništa. Nikoga ne zanima znam li danas ono što su me pitali jučer.
I kad dobiješ lošu ocjenu, padneš razrede, to je onda svima apsolutni dokaz da si glup. I onda to tako stuče, vrišti, viče da je rodio idiota. Zbog škole poželim biti soga. Vučeš zapregu tu i tamo te tuku, ali niko ne očekuje da razumiješ stvari koje ne možeš razumjeti. Stokut tretiraju, stokut bolje nego nas. Škola je zatvor. Škola je zatvor. Sam mislim, molim, što bi se dogodilo da bi svaka djeca umjesto da sjede u školskim klupama izašla na ulicu? Ne, škola je zatvor. Škola je zatvor! Znaš šta mrzim više od škole? Jedino što mrzim više od škole je crkva. O ženskoj ljubavi, nekaj svi šute. Ti nisi nikad osjetio žensku ljubav. Samo majče. Nikada sam gledao mamu da se kupa, nekako sam se čudno osjećao. Vidio sam joj sise, onda sam naličer sanio da me doji. A u snu uopće nisam bio beba, nego dječak. A mlijeko je bilo toplo, zivalo mi se niz bradu, krbu, bedra. Ja ću ti sve reći. Ja znam ako na svijetu vas za djecu svečku, ja sam te sad vidio dva psa. Ne, molim te, nemoj mi objašnjavati. Ako mi budeš objašnjavao, ja neću moću učiti. Ako ne budem učiti, dobit ću loše ocjene, onda ću pasti razred, to će ubiti mog jadnog oca, onda ću se Merkel ja ubiti, moram učit! A kad razmišljam o razdužavanju, ne mogu ni o čem drugom razmišljati nego o tome. Zašto, molim, zašto nam ne da vide o tome govorim dok ne odrastamo? Što ima u tome tako loše, kad na taj način dolazi sva djeca na svijet i mi smo tako došli na svijet? Pa zar te ne zanima kako si došla na svijet? Ne znam. Nekad mislim da mi je mozak toliko sitan da to uopće ne može shvatiti. Ja se na kraju zadovoljim i činjenicom da su nas ovaj svijet donijeli rode. Ja ne želim vjerovati u glupe rode! Učimo toliko glupih i bespotrebnih stvari, a ne govorimo kako smo začeti. A vidim da sva volja i Božja stvorenja to rade na svijetku dana. Ne osjećam nikakvog srama, samo mi šutimo o tome. Što ima tako loše u tome? Psi se tjeraju na ulici, ne osjećaju nikakve krivnje. Konj zajaš u kobilju, svi to gledamo i to je normalno, jer će se kobila ždrijebiti. I ždrijebe će se onda dobro prodati. Ali da pita majku kako sam ja začel, ona izađe sob. Ne znam, moram učiti. Od toga uopće neću biti pametniji. Dobro, valjda tako treba biti. Ne! Ne treba, slušaj, sve ću ti reći. Ti tako je! Ubuti bolnici, ti pričom prijatelja, meni to počeo sam zdavati ono što mu nitko drugi nije htio objasniti. Kako to mene ide s razmožavom? Iz koje se potrebno se dogodi između muškarca i žene da bi se dobilo dijete? Kako je Milko Jura govor utjeca na Boricu duh i Boricu ovo tijelo, to je što je pouzdano reći. Ali je sigurno da su njegovi školski rezultati bivali sve lošiji i lošiji. Neki joj paču razred. Frank Veliki! Buđenje proljeća! Drugi čin, prvi prizor. Merkurova soba za učenje. Prozor je otvoren, svjetljika gori na stolu. Ulazi Merkurova majka! Mama, kako na svijet dolaze djeca? Molim. U školi da suče svemu samo toliko ne spominje. Daj te moliš. Što me moliš, mama, što me moliš? Molim te da budeš pristojan. Kako da budem pristojan? Ali kako to bilo što ste ti tako radili pa sam nastavio, ajde mama reci mi. Meni prestane. Što da prestane? Pa zdaj mi neće glošati u tome. Kad na taj način dolaze sva djeca na svijet. I ja sam došao tako na svijet. Jednog dana ću valjda ja imati djecu na jedan dana. Sad objasniš kako se to radi, ajde. Što ste ti tako radili? Pa ja sam mali neki. Ali to zanima mene dok prijatelja Morica. Tako ne zanima. Ne zanima te. Ne zanima. Ja te upozoravam. Što mi je upozoravaš? Što sam napravio? A? Pitao sam te kako sam došao na svijet. Je li to zločin? Ti u zločin pitati te stvari! Nije zločin, mentor, nije zločin! U tvojim godinama to ne trebaš i ne smiješ znati! I zašto? Zar nije reći glošim tome, zar nije reći glošim tome kako da sve dolaze djeca? Mentor. Zašto vam to niko ne želi reći? Mentor, prestani s jasom! Ajde, mama, kako je tata legao na sebe? Tata legao na sebe! Tata legao na sebe! Ili ovako? Šta vam napravio? Ti raširio međunože, a? Kako je to, mama? A, u čemu razmišljaš? Misliš da si sagriješila bludno i se molim se oprosti jedna? Jer to je ljubav, mama! Ako je Kristova ljubav, o kojoj govorimo kad kažemo da je Isus ljubav! Da, ostavi, pa to ti je majka! Što ti je majka? Majko! Ja molim se! Ne liječi te gotovo sa ime, Markura! Osjećaš mi strast? Kako to tako radi? Prestani! Kako to tako radi? Prestani! Kako to tako radi? Ajde! Cijeli svijet vrti oko kurca i pičke. Vrti li se?
cijeli svijet oko kurca i pičke. U Moricovom duhu sve je izvrnulo kao da se zavrtilo oko njegovog ubogog tijela i mozga. Čionica, profesori, lik oca! Ono malo što je znao počelo je ispravati. Gospodine Štifel, idemo još jednom. Ne imperativ, nego indikativ imperfekta aktivnog glagola biti. Sumus est sunt. Gospodine Štifel, ne imperativ, nego indikativ imperfekta aktivnog glagola biti. Gospodine Štifel, jeste li s nama? Eram. Gospodine Štifel, koje godine je proglašena doktorom bezgrešnom začeću Blažene Djevice Marije? I tko ju je proglasio? Papa. Koji papa, gospodine Štifel? Znate li koliko ima papa? Papa Pio. Papa Pio, koji, gospodine Štifel? Znate li koliko ima papa koji su uzeli ime Pio? Opet si dobio jedinicu, Gostujuče. Stoka nešto nauči, molica, ti si izgleda grupka od stoka. Drosti, molim. Gospodine Štifel, na 30. koje godine Martin Luther izvisio svoje teze. Znate li barem koliko je tih teza bio? Znate li barem to? Bilo ih je 90. I koliko, gospodine Štifel? Nismo mi ovdje na placu. Ne mogu se ja s vama pogađati. 90 i koliko? 90. Gospodine Štifel, idemo još jedno. Ne imperativ, nego indikativ imperfekta aktivnog glagola biti. Sumest. Gospodine Štifel, ne imperativ, nego indikativ imperfekta aktivnog glagola biti. Je li vama na ramenima glava ne tikva? Gospodine Štifel, kako se zove poslanica u kojoj je papa kojim niste znali ime proglasio svoj dom? Nefalikus Deus. I Nefalikus ili Nefalius? Gospodine Štifel, što u latinskom za ime Božije znači Nefalikus? Vi se rugate, gospodine Štifel, vi se rugate s jednom katoličkom domom. Opet si dobio jedinicu. Pa što mi to radiš? Jesam li ikada išta tražio od tebe, osim da prolaziš razred za razredom? Za što me Bog kažnjava da bi je dao ovakvom idiota? Ja radim sve za tebe, a ti mi ovako vraćaš, ubijaš kraj! Mi ovdje smo uvjerili da je papinstvo predstavlja pravo ni stvarnog antikrista. Kojeg datuma je ovo izjavio Martin Luther? 15. kolovoza 1500. Hoćemo li konačno čuti zadnje dvije godine, gospodine Štifel? Gospodine Štifel, ja sam se u svom životu nadio da vam je vid lupanan, ali vi ste poseban primjer. Tako kladu, kao što ste vi, još nisam sreo! Gospodine Štifel, sve što pravoslavna crkva nije prihvatila doktrinu o bezgrešnom začeću... Evo još jedno, gospodine Štifel, koje godine Martin Luther izišao svoje teze na vrata crkve u Wittenbergu? Gospodine Štifel, ne imperativ, nego indikativ svijetu. Tko voli Morice Štifla?
Znaš, često gledam druge roditelje i njihovu djecu i razmišljam o tome kako su sretni. I onda pogledam te i pitam se zašto me Bog kažem. Ja sam mali čovjek. Zadovoljan sam s malim. Nikad nisam tražio velike stvari. Nisam tražio da budeš najbolji. Nisam tražio da budeš prvi. Odmah je bilo jasno da nisi previše pametan. Ja se nikad nisam bunio. Nikad nisam razmišljao o tome jesam li mogao dobiti pametnijeg sina. Prosto. Da šuti. Htio sam samo da završiš školu. Nikad nisam očekivao da ćeš biti izvrstan. Samo da ideš iz razreda u razred. Jesam li očekivao previše? Jesam li očekivao previše od tog malog, glupog mosta? Prosti. Što da oprosti? Što da oprosti, idiote? Pao si iz pet predmeta. Prosti. Koliko trebaš biti glup da padneš iz pet predmeta? Nisam htio. Nisam htio pasti iz pet predmeta. Ko ti uopće dopustio da voliš? Jesam li ti ja dopustio da voliš? Jesam li ti dopustio da voliš? Ti ne plaćeš! Nemoj molite! Jesam li ti dopustio da voliš? Ti ne plaćeš! Što ćeš pobrojiti? Što taj tvoj glupi mozak može ovdje pobrojiti? Jesam li ti dopustio da voliš? Što te? To mi Bog. To mi Bog pokazuje preko tebe koliko sam išao. Bog mi se ruku. Bog kaže, evo ti, htio si dijete na svoju sliku i priliku, e pa evo ti tvoje slike i priliku. Vidiš ovo kretena, e to je tvoja slika. To je tvoja žena 9 mjeseci nastala u utrobi. To se znači, taj idiot, to je najbolje što ti imaš. To mi je Bog rekao kad mi je dao kretena. Nemoj te molim ti. Nemoj molim te. Dopustio da voliš! Jesi li glup? Osim što si glup, ja sam te rodio, ja sam ovo ljubite! Da je sve ga rodila majka, ili ga je donijela roda, ili na ovaj nesretni svijet došao na neki treći način. Postoji. Ali ne manje bitno. Shvatio je da nema puno razloga da tu ostane. I očevi divljački udarci činili su se poput blage proljetne kiše. I dok je omča stezala mladi brat, molit ćeš ti se napokon uzdigao iznad sredine, koja je odmijen mislila da je on iskrije. Vješljujući se, oduzeo si iz ovog svijeta jedino što je mislio da mu pripada, svoj vlastiti život. Crkva se naravno s tim nije slavila. Jer kod bi je milost Oca Nebeskog,
koje je pravoslovio čovjeka rođenog u grijehu, umrije će smrću duhu, koje pak u svojevoljnom tjelesnom nijekanju i poštovanju, što ga dugujemo Bogu, živio i služio Satanu, umrije će smrću tjelesnu. A tko je zločinački odbacio od sebe križ, koji ga je sve više opteretio zbog njegovih grijeha, zaista, zaista vam kažem, taj će umrijeti smrću vječnu. A mi, koji neprekidno koračamo trenovitom stazom, slavimo Gospodina Preobrostivog i zahvalimo mu za nedokučivu milost u njemu. Gospodin Bog uvešće pravednika u blaženstvo i život vječni. Amen. Amen.
kao šumsko vino, pomislite mi da si vendla berba. Pa ja sam ipak samo šumska vina. A ti si ipak samo šumska vina. Slušaj, šumska vina, htio sam te nešto pitati. Što si htio pitati, Meljko Gabor? Čuo sam da često ideš siromašnji. Pa nosiš hranu, odjeću, novac. Da? Da. A radiš to zato što misliš da to trebaš raditi ili... Ili te vele časno šalje? Najčešće nema šta. Najčešće su to siromašne radničke ljudi. Imaju pola djece, crkva i država kažu da treba imati pola djece, da su djeca Božji i blagoslove, da je dobro da imaju pola djece. Ali često otac nema posla, pa se onda oni smrzavaju gladno. I muž tučeš nemoj djecu. A onda i crkva i država. Više ne kažu ništa. I onda mi dođem ja i im kažem da će sve biti dobro. I onda mi oni ne vjeruju. Ali imamo puno starih stvari kod kuće i ja im to odnosim. Zašto me pitaš to? A kada je učasni pošak da odeš tamo, da li ti rado ideš? Opet djeca su prljava. Puno uši, stanovi puni gamani, žene bolesne, muže mi loču. Da, idem rado. Ali časni kaže da dragi Bog to želi. Dakle, ti ideš siromaškima zato što te to radi. Da, mene to da radi, Melke. I crkva kaže da treba činiti dobra djela. Mene niko nikada u životu ni udara. Niko? Niko, niko. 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 Niko, samo milo. Ne mogu zamisliti kako je to kad te tu. Pokušala sam samo sebe tući da vidim kako je to kad te tu. To mora da je grozno. Hoćeš me ti udjeti? Neću te tući. Ajde molim. Neću. Ajde molim. Ajde molim. Ajde molim. Ajde molim te udjeti. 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 Koji ne možeš razumjeti, pa sto puta ti je to podvoljeno, a što je zatvor? Škola je zatvor, a znaš što mi se više od škole? Crkva. Jedino što mi se više od škole je crkva. Tamo te prvo tuku, a onda ti govori o ljubavi. Govore ti da je Isus ljubava, jedina ljubav koju sam ja u toj crkvi osjetio je ta da je meni i ostale dječake na vjerunavku velečasni pipao. Žensko je ljubav, meni ti još svi šute. Ja nisam nikad osjetio žensko ljubav. Nikad. Samo majče. Moricu, ani meni nije sasvim jasno. Kako me svijet dolaze djeca? Molim. Molim te, budi pristojan. Kako budem pristojan, Melke? Ajde, kako je to bilo? Šta smo tata i ja radili pa si se rodio ti? Prestanem, mama. Šta da prestanem? Je to zločin, Melke? Je li zločin pitati kakve stvari? Nije zločin, ali ja svojim godinama ne mogu ni ja smijem to znati. Zašto, Melke? Zašto? Zašto? Kako je to bilo, Melke? Kako je tata legao na mene, Melke? Kako je rastvorio mezu? Molila za oprost grijeha! Jer to je ljubav, Melkior! Jer to je isto ona ljubav kad kažemo da je Isus ljubav! Da vas spadili, meni je iskreno žal. Znam da ništa ne može ispraviti nevratu koja vam je naresena. Vaše povjerenje je izdano, a vaše dostojanstvo zloupotrebljeno. Mnogi od vas su doživjeli da ih nitko, čak kada su imali dovoljno hrabrosti da govore o onome što im se dogodilo, nije htio slušati. Jasno je da vam je teško oprostiti ili se ponovno pomiriti s crkvom. U njeno ime ja otvoreno izražavam sram i kajanje koje svi osjećamo. Istovremeno pozivam vas da ne gubite nadu. U zajednici crkve susrećemo se s Kristom koji je sam bio žrtva nepravde i grijeha. Kao i vi, on još uvijek nosi rane vlastite nepravedne patnje. Isus razumije dubinu vaše boli. Isus razumije njezin dugoročni utjecaj na vaše živote i vaše odnose, uključujući i vaš odnos s crkvom. Znam da je nekima od vas, te nakon svega što se dogodilo, teško ući u crkvu.
Ali upravo su Kristove rane preobražene njegovim patnjama, ono sredstvo kojim se zlo može slomiti. Kao poglavar katoličke crkve, zabrinut za dobro sve Božje djece, ponizno vas molim da razmotrite sve što sam rekao. Molim se da, približavajući se Kristu i sudjelujući u životu njegove crkve, ponovno otkrijete Kristovu bezgraničnu ljubav za svakog od vas.